Još jednom dobar dan svima, poštovani kolegice i kolege, poštovani gledatelji u prijenosu uživo, sve skupa vas pozdravljam, hvala vam na odazivu. Prije dva dana imali ste priliku razgovarati sa sportskim direktorom Sašom Bjelanovićem u vezi početka priprema, sada vam je na raspolaganju naš trener Siniša Orećanin koji će vam također reći nešto o početku priprema za novu sezonu te o svojim ciljevima i planovima u predstojećem periodu. Možete se javiti za pitanja, odmah na početku, izvolite. Gospodin Bilić. Dobar dan, nismo se davno vidjeli ni čuli, valjda da se sada riješili nas, šalim se. Rekli ste na kraju sezone da neće to godine pripremljeno voditi desetak mladih igrača, kao što je to bilo, kao što je to Kopić vodio, bi ja tamo puno mladih igrača, ćete odabrati 2-3, jer ostajete pri tome jer se zna koje su to možda mladi igrači. Dobar dan, poštovanje svima. Pa nisam rekao možda 10, ali sigurno ćemo voditi igrače i priključili smo sad na početku priprema već koliko ste vidjeli sami popis igrača, znači tako da će sigurno ići jedan dosta velik broj, ajmo opet reći dosta velik broj mladih igrača na pripreme ovoga prve ekipe. Saša Bjelanović je kazao da morate dovesti pojačanja, nije kazao točno di na koje imena, koja mjesta, jer već imate nekoga se dogovorili, ne morate reći imena, nećete ni kazati dok se završi, je li stoperski par, je li veza napadač, i mislim da je napadač nasušno potreban. Još jedno bilo pitanje. Kažem vam, mi već, kao što ste i čuli, i pratite, naravno, to je vaš dio posla, mi smo to stvarno već u tišini radili tokom i proljetnog dijela prvenstva cijelo vrijeme, maltane treći, četvrti, peti mjesec osluškivali, gledali, probavali i tako dalje, slagali, tako da stvarno se dosta intenzivno radi na tim stvarima, tako da nadamo se da bi tamo negdje do kraja ovog mjeseca bar da nadali se novim igračima o kojima razgovaramo, o kojima se razgovara, pregovara, tako da što se tiče toga, eto, naravno mi želimo i očekujemo, želili bi što prije, međutim jednostavno mi smo krenuli najranije, kao što je Vitić Švedski direktor vam rekao, krenuli smo i najranije, tek prelazni rok tek počinje, dug je, traje do 31.8. tako da je to jednostavno, treba biti strpljiv i čekati najbolji trenutak i tajming da dobijemo nešto što želimo, tako da je. Moj pitanje je vezano za Palavecu, nešto, piše se da će otići, ili da ćete svi navodno s njime razgovarati, kako vam je ovo stato? On ima do kraja sljedećeg ljeta ugovor s Hajdugom na posudbi, je li on u vašim kombinacijama da ostane ili? Pa, razgovara se već po ovih i par dana i ja sam sad nešto razgovarao sam baš i s njim, tako da ćemo još uvijek sjesti porazgovarati i vidjeti šta je najbolje za oba dvije strane. Naravno, uvijek ja osobno, poštujući igrača u želju, mislim da je to najbitnije, da igrač bude zadovoljan i da želi nešto što želi, jel? Gospodin Antonijević. Ja ću se nadovezati na ovo pitanje. Informacije koje dobijamo kažu da Ante Palaversa zapravo želi otići iz Hajduka. To su naše informacije. Je li vi kao trener osjećate da ste pogriješili negdje u tom odnosu s njim? Mislim da ima s njim dobar odnos. Mislim da je dobar odnos koji je iskren odnos i transparentan odnos kada je nešto i dobro i kada nešto se pojave problemi. Ja mislim da što se tiče momčadi koji je uvijek na prvom mjestu, a kao što govorim i svi stvari nekakvog odnosa i biti puta mladog igrača, mislim da nisam pogriješio. Mislim da mladi igrač, a to je nekakva poruka svim ostalim mladim igračima, mora biti adaptiran i na nekakve stvari koje nekada ne idu po nekakvim zamislima šta on misli. To možda danas je jedan od većih problema općenito u društvu, gdje smo svi nestrpljivi, da i zastupnici, menadžeri, x, y ljudi koji vode mlade igrače ili bilo kakve igrače žele odmah i sad. Tako da mislim da nisam pogriješio, tako da stvarno mislim da je on jedan krasan momak i mislim da će biti vrlo dobar igrač ili mlad igrač. I mislim da želimo svako dobro, bez obzira šta god bude sljedećim par dana. Drugo pitanje koje je vjerojatno i ključno pitanje za vas i za pripreme, stanje terena na Poljudu. Znači, dobivamo informacije da teren neće biti spreman možda i 2 do 3 tjedna nakon,
nakon ultra, što je meni neshvatljivo, ali dobro. Jeste li svjesni da je to na neki način vašem prethodniku i presudilo? Kako ćete se pripremiti na to? Hoćete li inzistirati možda na dužem ostanku van Splita, s obzirom da ni kad se vratite u Split nećete imati gdje trenirati najvjerojatnije? Da, ok, mogu ja. Pitanje je dobro. Pitanje je dobro i mi stvarno razmišljamo o nekakvim, ako vam je zvati, mnogim problemima koje nas čekaju i imamo tu sreću što smo dio toga, imamo iskustva, kao što ste rekli, nažalost, negativno i prošlih trenera. Tako da tim stvarima i smo razmišljali, pa čak smo možda i upozoravali, jednostavno to je tako i jednostavno mi se tim stvarima moramo prilagoditi, moramo se nositi. Pokušavamo, što se tiče nekakvih drugih problema koji mogu biti, a to je, znači, to će biti 7-8 mjesec gdje se može kroz, ako Bog da, dobre partije ili nekakvih prolaska u Euroligu, znači može se dogoditi da u 40 dana ima 14 utakmica, da se igra četvrtak, nedjelja, maltene, mjesec i pol dana, primjer jednog problema. Taj problem terena, vjerujte mi, kada se sjetim iskustveno što je bilo prošle godine sa trenerom, sa gospodinom Kopićem, stvarno, sjećam se da je on čak išao mijenjati nekakve taktičke stvari što se tiče načina igre, koliko se sjećam, baš prije Slavije, jel tako nešto je bilo. Tako da, vjerujte mi da mnogo razmišljamo o svim tim problemima koje nas ovoga moguće čekaju. Jel? Klub radi na rješavanju tih problema, tako da vidjet ćemo još. Gospodin Perdić. Ne može samo nastavno na tu ultru dok se stiglo rješavanje problema. To ćemo vas obavijestiti na vrijeme o tome. Gospodin Perdić. Možete li reći koji su vam ciljevi vaši pred u idućoj sezoni vezano i za prvenstvo i za nastup u Europi? Pa mogu ponoviti, a mislim da mi je sportski direktor u ponedjeljak da mi je rekao upravo ono što vam mogu ja samo ponoviti. Znači, Hajduk je klub koji uvijek u svojim nekakvim postavkama početnim teži najboljemu i teži najvišemu. Euroliga, kao Euroliga, igra se od prvog predkola, naravno da je cilj proći što dalje, šta god to značilo. Naravno da nekad ovisite malo i o sreći, o ždrijebu i tako dalje. Jednom igramo protiv Evertona, jedanput igramo protiv Brembija, jedanput se igramo protiv, razumijete, znači tu su znači nekakve stvari koje mogu biti objektivne ili neobjektivne. Jel? Jedna je stvar najavljivati, i kao što se piše po portalima, da nama cilj da ćemo ući u Euroligu. Jel? Znači, to je najlakše napisati. Prema tome, ja bih opet da idem utakmicu po utakmicu što se tiče Eurolige i da jednostavno vidimo ovoga protivnike najprije, da pričekamo ždrijeb 19.6. gdje će se na ždrijebu već znat protivnika, potencijalna protivnici u prvom ćemo znat, a i u drugom već pretkolu. Pa ćemo onda možda biti malo trunkicu možda pametnijim, ako onda ćemo tek ići gledati te protivnike, ići malo analizirati. Što se tiče HNL-a, naravno da je cilj biti što bliže vrhu. Mi se mašimo, baj Bože, na vrhu, ali ja bi ipak uvijek malo spustio lopticu i bio koliko god mogu bio objektivan. Mislim da smo mi kroz ovo proljeće, kada smo mi došli, mi smo nekakve stvari ipak pokazali, nadogradili, i što se tiče i nekakvih našeg skora, i kako što smo bili, što smo igrali, kad se sve zbroji, od kad smo došli od 7.11. pa do kraja prvenstva, da smo po našem skromnom mišljenju odradili dobar posao, što se tiče i bodovnog učinka, postotka pobjeda i tako dalje. Tako da se nadamo da smo došli do jedne faze izgradnje momčadi i sada uz moguća i pojačanja i naravno u dodatan i dodatne nekakve stvari i kroz analizu što smo razgovarali i još bolji rad, što smo nekakva nadopuna i boljeg rada, što smo vidjeli nekakve svoje propuste u radu kroz ovo proljeće, nadamo se da možemo nastaviti u nekakvom sličnom ritmu, pa ćemo vidjeti kuće nas to odvesti. Naravno da postoji ta nekakva olakotna okolnost što se ove godine, odnosno nakon ovog prvenstva, više ekipa ulazi u europska natjecanja, pa tako drugo mjesto vodi u kvalifikacije za Ligu prvaka i ne znam, prvih pet, odnosno do petog mjesta se ulazi u kvalifikacije za Euroligu, tako da naravno da ćemo probati težiti onom najviše. Spomenuli ste sad opet pojačanja, ne o imenima, ali koje su to pozicije
u momčadi gdje bi željeli dobiti nove igrače ili barem nekoga da pojačate konkurenciju? Pa ja ću opet biti diplomata zato što ne želim ovoga, onda kad kažem poziciju, onda će taj koji je sad na toj poziciji, onda će on vidjeti, aha, gledaj, ja, tako da ja ću opet biti diplomata. A dobro, neka oni prije dođu pa će nek se onda bore, jel? Konkurencija neka onda počne. Prilazni rok je jedan baš onako živa materija i to vam je praktički kroz svaki tjedan, mi imamo svoje stvari, mi to radimo već 3-4 mjeseca, međutim tu se stalno se događaju stvari da praktički svakih tjedan, da ne kažem u tjednu dana, se ažuriraju podaci i onda vrti se kako bi šta, kako šta, da naravno to ovisi i o mogućim odlascima. Znači mogućim odlascima, to isto jako puno ovoga utječe, tako da ne bih htio u dubiozu, mislim da će ovih kroz ove dane i sljedećih, mogu reći mjesec dana, da će to biti onda, to će biti vama naravno najbolja i najvažnija tema, da će se znati kako i šta. U odgovoru na prvo pitanje kazali ste i da ste imali da ste uočili neke propuste koje ste imali tijekom prošle sezone, pa možete li kazati koji su to propusti? Na što ste mislili? Ja, mislio sam na unutar rad, metodologiju rada, odnosno unutar rada stožera, da se možemo još bolje, da možemo još bolje se krenuti kroz, da možemo još bolje napredovati kroz individualni pristup i na terenu i kroz analize, da još možemo ovoga, na taj način momčad poboljšati i dignuti kvalitetu. Gospodin Gabelić. Ne bih htio da me krivo shvatite, pokušat ću biti ono dosta jasan, ali možda se izgubimo negdje u tom pitanju. Dakle, ovaj isti razgovor koji sad vodimo s vama, vodili smo i lani u isto vrijeme s trenerom Kopićem. Dakle, pričalo se o sastavljanju momčadi i o dovođenju pojačanja. Bilo je rečeno da će pojačanja stići, na kraju je bio zaokret u politici, nije bilo novca, nije stigla pojačanja. Pričalo se o zamjeni Travnjaka nakon Ultre, Travnjak nije zamijenjen, znamo svi kako je to rezultiralo. Dakle, bez pravih pojačanja, dogodilo se da momčad nije bila dovoljno kvalitetna, igrala na nošem terenu, krenuli su loši rezultati, urušila se atmosfera, trener je platio i na jednu od preskonferencija on je branio poziciju kluba gdje mu je bilo izravno postavljeno pitanje, jeste svjesni da ćete vi platiti svojom kožom to što se događa i sav nered koji je vladao u tom razdoblju, a koji je bio sad, nije bitno zbog čega, kako se to sve skupa nagomilalo. Dakle, ne bih želio biti zloguki prognozer, ali želio bih vam ostaviti prostor da kažete što bi trebalo napraviti, odnosno što vi kao trener tražite da vam se osigura da bi rezultat, odnosno vaš rad koji imate bio vrednovan na pravni način, odnosno da bi mogli nastaviti s momčadi ono sve dobro što ste napravili u proljetnom dijelu sezone, ako se možemo složiti da je to bilo dobro i da je završilo kako treba. Ja mislim da se možemo složiti, ovo što ste rekli zadnje. Kako ćete to izbjeći? Eto, to je najjednostavnije pitanje. Kako ćete proći kroz tu cestu? Kako izbjeći sve to? Puno rupa. Sve te zamke, trapule, što bi mi rekli, koje su praktički identične kao prošle godine. Da. Sve se slažem. Pa gledajte, mi s tim stvarima razgovaram, stalno i pričamo. Kako ćemo izbjeći? Pa izbjeći ćemo naravno da mi uvijek ne bježimo od terena i da ćemo probati složiti, da to ipak probamo izbjeći što se tiče našeg ono na šta mi utječemo. Znači mi ne možemo utječiti na ovih pola stvari što ste vi rekli, jel tako? Niti na ultru, niti na teren i ovo, jel? Naravno da možemo utjecati na nadopunu ekipe, odnosno da nam se nadopuni ekipa sa možda par igrača koje mi smo selekcionirali kako god ili skautirali, pardon, ne selekcionirali, skautirali. Kažem vam, svjesni smo, kada ste mi postavili pitanje o ciljevima, ako se sjećate, na prijašnjim konferencijama smo razgovarali, onda sam ja vama rekao iz mog iskustva u Hajduka, to je već pune 2,5 godine, znači nakon Gospe pada atmosfera, padaju treneri. Ja sam toga apsolutno svjestan. Velike Gospe, 15.8. Ispričavam se. Mi smo toga apsolutno svjesni. Kao što smo prihvatili ovaj posao i u 11. mjesecu, tako i ovdje. Znači, to je jedan izazov i mislimo da mi kroz tu cestu možemo proći. Ne bih želio biti, uvijek je ona, stoji ona teza i uvijek mi to, odgovornost, ne demagogija. Ne bi dalje, ne bi ja sad tu običavao nikakve, znači svjesni smo težine i u kojem je klub sad trenutku u ovoga mjestu i šta se sve stvari događaju.
idemo dan po dan, idemo se spremati, normalno dobro pripremiti, na način da ekipu dobro složimo i da ekipu dobro uigramo. Kažem, željeli bi, nadamo se, očekujemo da, naravno da bi željeli što prije da nam dođu novi igrači kako bi se što prije mogli adaptirati na naš način rada i u naše zahtjeve i na naš sustav. To je ona prva stepenica koje mi možemo, jel tako? Znači sve ovo drugo je nekako vraćanje i možemo se nadati da ćemo mi izbjeći ono što ste vi sad onako prognozirali ili ste kao samo upozoravali. Upozoravali. Tako je bilo već i godinama. Je. Ako nam možete otkriti nekakvu strategiju kluba, odnosno što vi, što bi željeli u nekakvom rasporedu sezone, znamo da se biraju brojevi, znamo da neke utakmice Hajduk mora igrati u gostima, znamo da se u prijašnjim godinama događalo da u sred turističke sezone na plus 40 morate u Pulu ili Osijek, odnosno klub, vi niste bili tada. Imate li neku strategiju, koju bi poziciju željeli uzeti u ždrijebu, hoćete li tražiti da budete ona momčad koja će gostovati više u početku sezone kad je to problem ili zamjenu domaćinstva, možete nam malo više o toj strategiji? Da, pa to smo razgovarali, to je mislim više pitanje gore sportski direktor i predsjednik, razgovarali smo o tome, samo što smo razgovarali, ono za prvo je da ćemo vjerojatno tražiti prvo kolo da smo u gostima vis-a-vis problema što se tiče ovoga terena u sedmom mjesecu. Ako se samo smije nadovezati, to prvo kolo u gostima kad birate taj broj, on sugerira ne samo prvo, nego i većinu utakmica u tom razdoblju u gostima. Eto, vi znate bolje onda od mene. Dobro ste informirani. Treće pitanje. Strategija kluba je bila dovođenje, odnosno oslanjanje na igrače iz omladinskog pogona. Neki igrači su dovedeni iz drugih klubova, doduše to je bilo možda i prije nego ste bili seniorski trener, ali ste bili u B momčadi trener i Kovačeviću i Pasaričeku. U vrijeme kad su dovođeni, naglašavano je kako su to projekti kluba, kako su to vrlo vrijedni mladi igrači koji će osigurati Hajduku, ne znam, nekakvu svjetlu budućnost i slično. Danas nekako oba dvojica su otišli na mala vrata. Možete vi kao trener koji ih je trenirao, koji je dobro upoznat s njihovim kvalitetama, reći nešto više o tome, odnosno je li to pravi put za Hajduka, jer ipak kad zbrojimo sve skupa što je plaćeno za te igrače, odnosno koliko su novaca koštali, je li taj projekt na kraju rezultirao dobrim i kakva se pouka iz svega može izvući? Pa, pouke se uvijek mogu izvući. Znači, najmanje je problem i može se pogriješiti. Mislim da što se tiče financija, ono što možda ljude više zanima, mislim da tu neće biti Hajduk u minusu. Ako već ovo što piše po novinama, ako je točno, polutočno, jel? Prema tome, to što je uloženo bit će mislim, vraćeno i bit će više plusa što se tiče Hajduka. Što se tiče mladih igrača, to je uvijek nekakav rizik i postoji mogućnost da se oni adaptiraju. Oni su kao prvo kvalitetni igrači koji su se adaptirali ili ne adaptirali na dovoljan način možda za Hajduka. Tako da ja to ne bih gledao previše na kritički način. Stvarno mislim da, kao što sam ponovio, to su kvalitetni igrači i nadam se i želim im stvarno uspjeha u njihovoj daljnjoj karijeri i da u principu možda i pokažu da smo mi pogriješili u klubu. Tako da to je apsolutno, ima XY takvih primjera i u krajnjoj liniji mladi igrači kasnije i pojedinačno individualno se razlikuju i mogu i kasnije sazrijevati. Tako da ova slika koja je sada, možda smo mi bili sad u pravu, a možda za 5-6 godina kada se oni razbiju na neki način, možda igraju na levelu koji možda sadan možda nije, tako da kažem, ne bi tu sad puno pojedinačno ulazio u analize. Što se tiče standardne momčadi koja je igrala, koja je iznijela najveći dio uspjeha ovoga iz proljetnog dijela sezone, kako razmišljate u kostoru momčadi? Naime, stalno pričamo o dovođenju pojačanja, o snaženju momčadi, to bi značilo na neki način da ova momčad, odnosno nositelji koji su tu, da oni ostaju. Jeste li spremni za neka iznenađenja, kakvim ste razgovorima sa čelnicima kluba, ako neki od igrača koji su bili nositelji, sada ne nabaramo imena, požele otići ili dođu za njih neke nemoralne ponude ako ih klub odluči prodati? Jeste spremni na tu mogućnost? Kada smo pričali o
kada smo pričali o onim problemima što se čeka, što bi ti nas čeka kroz opće, ovo ajmo reći ljeto, jel? Ljeto je uvijek onako dosta napeto u Hajduka, bar iz mog iskustva. Kad smo pričali o broju mogućih utakmica u jako kratkom vremenskom periodu, tako da je to sigurno ide ovom vašem samo nadopuni pitanje što se tiče rostera. Znači, naša ideja je da imamo veći roster kako bi mogli igrati na dva kolosjeka. Jel? Da li će taj kolosjek biti prekinut sredinom 8. mjeseca ili sredinom 7. mjeseca, mi to ne znamo, mi se moramo spremati na način da ćemo imamo veći roster igrača i tom samim time mislim da sam odgovorio na vaše pitanje. Znači, što više kvalitetnih igrača, sretan je trener. Jel? Još pitanje za Miju Caktaša koji je u neobičnoj situaciji. Jučer je odigrao utakmicu za reprezentaciju iz prošle sezone, a nova je već počela. On je praktično spojio. Kakav njemu planirate raspored, odnosno hoće dobiti neki odmor, kad će se priključiti pripremama, u kojem obliku da bi bio spreman za početak sezone? Da, da. Je, Mio i Isma su odigrali jučer, mislim jučer je Ismail odigrao utakmicu za svoju reprezentaciju, oni će se priključiti priprema praktički pred odlazak u Sloveniju. Znači dobit će slobodno do praktički dan prije 21.3. imaju, znači dobit će 21.6. pardon, dobit će slobodno, znači 10 dana da čisto malo probaju se rekuperati i malo očistiti glavu i nakon toga ćemo ih mi onda na način kakav već to mi znamo priključiti i oni će praktički krenuti sa radom na pripremama u Sloveniji. Što se tiče Posavca i Bradarića, tu jednostavno ćemo gledati Evropsko prvenstvo, znači ćemo naravno donositi odluke na uštrb onoga što se događa na terenu, koliko šta su igrali i tako dalje i kada u principu dolaze, da li će ostati do kraja natjecanja, da li će proći grupu ili ne daj Bože neće proći grupu, kažem to ćemo odlučiti prema onako u hodu. Kad ste preuzeli momčad, pod navodnike, bili ste dežurni vatrogasac da uvedete Hajduka u ligu prvaka, to ste napravili. Sad ste glavni zapovjednik i rekli ste prije i navijači očekuju iskorak više. Saša je rekao to su kvalifikacije za ligu prvaka. Koliko je to vama opterećenje? Ipak sad od prve utakmice vi ste zapovjednik i želite vjerojatno izbjeći da ne dočekate ono što ste prije rekli, duge rukave do Velike Gospe, da ostanete i nakon toga da obučete zimsku opremu. Pa dobro, ja vam sad u principu mogu malo biti otvoren pa reći. Znači, mi kad smo preuzeli ekipu 27.11. mi smo sebi napravili plan i mi smo u glavi sebi složili da ćemo mi ući u Europu i da se mi borimo za Europu. Znači, nama je svaka utakmica od kad smo došli 27.11. bila kvalifikacijska utakmica. Mi to nikad nismo prikazivali na van i imamo svoj način rada i komunikacije sa momčadi. Međutim, i mi, a kao i naravno igrači, kroz neki način oni su svjesni koji su noviji bili, sad su vjerojatno svjesni, kao ne znam, Olex, Svatok ili nešto. Znači, Hajduk je veliki klub i on uvijek teži najboljem. Znači, mi smo ekipu zatekli u stanju kakvom smo stanju zatekli, odabrali smo način koji smo odabrali, pokazali se jako dobar, ali mi smo u svojim planovima onim, kao što se meni smiju i moji frendovi i kolege, mjesečnicama, jel, ne me zezaju, ovim ciklusima, mi smo sebi slagali bodove kako i šta da se ušuljamo u Europu. Ali što se tiče pripreme mojeg stožera, mene kao mene, je svaka utakmica bila kvalifikacijska. Tako da ne vidim apsolutno nikakvu razliku i sad nadalje, odnosno kad počne nova sezona. Jedno po meni, ovo je po moje pitanje, ključno mjesto je lijevog beka. Ovi Bradarić je na meti mnogih klubova, Pomić je otišao, tu je de facto, što bi rekli, ostala rupa ko morate, jer vi imate tu nekoga i ono, rekli ste neki dan da su i hrvatski igrači, odnosno igrači koji igraju u Hrvatskoj ligi skupi, jer to znači da ćete više tražiti igrače koji igraju u inozemstvu. Hoćete me navući, jel da vam govorim o pozicijama, jel? Sve pet. Pa ja bi opet kažem diplomatski izbjegu, ali vrlo vi dobro baratate i znate roster i tako dalje. Tako da mi kažem, mislim da ste me vi postavili pitanje ili nešto. Znači, definitivno razmišljamo na način može biti odlazaka. Znači, moramo imati
moramo imati backupove što se tiče mogućih odlazaka. Pa mi znamo da su naši nekakvi najvrijedniji artikli, kako god bi nazvao, jesu, ne znam, moguće Bradarić ili Mio nakon ovakve sezone, ili sada nekog ne zaboravim da se neko ne naljuti ili nešto. Nejašmić možda ili ne znam. Okay. Tako da, naravno da razmišljamo i da pazimo na backupove ovoga, kako i šta ako se to dogodi. Jel? Gospodin Propadalo. Dobar dan svima. Hipotetski, kad biste imali novac za pojačanja ili novac da vas nakon Ultre dočeka novi stadion, koja bi vaša odluka bila? Ili prvo ili drugo? Pa to znači možemo hipotetski. A onda sad, ja mogu sad uglumiti onda frajera pa reći prvo. Ali mislim, ja sam inače ovoga, tip koji ovoga, uvijek ide i uvijek sam optimista i uvijek želim pobijediti. Tako da, hipotetski bi onda bi rekao prvo. Oboje. Rekli ste da mjesecima traju razgovori o prelaznom roku. Možete li nam pojasniti točno vašu ulogu u njemu? Jel vi kažete trebaju mi na tim pozicijama igrače, onda sportski direktor dođe s prijedlozima, pa vaša je zadnja ili kako to ide točno? Da, to je jedan miks, znači razgovor. Naravno da mislim u mojem nekakvom viđenju mislim da bi trener trebao biti taj koji ipak je najodgovorniji na tome. Sad ste tu u meni u principu pola presice mi pričamo o tome da trener u biti može već polovicom 8. mjeseca na iskustvima prošlih trenera biti bivši. Prema tome, na taj način ja sam i kad razgovaram unutar kluba pokušavam ovoga da budem korektan koliko mogu, naravno da mene nekad prebaci i nekad i ovako onako, pa nekad se dogode nekakve, ali to je u nekakvom normalnom relationshipu, normalno da nekad bude i povišenih tonova ili da nekad bude, odnosno, poprečnih razmišljanja, ali ja mislim da bi u nekakvom normalnom sustavu i slijedu, makar kažem, meni to nekako u principu možda novo iskustvo, ja vidim kako ostali klubovi rade, kad sam sad dio ovoga, ima tu svega, govorim za ostali klubovi, nemojte smisliti za to Hajduka, ali ja mislim, ja bih želio, sad da li je to idealizam ili nije, ali ja bih želio ipak da trener bude taj koji ipak na kraju amenuje tog igrača za tu poziciju ili za taj dio. Mislim da bi tako to trebalo biti, ali možda sam idealista, ne znam. Vi ste rezervirani u pozicijama na kojima biste voljeli pojačanja, ali sportski direktor je tu bio poprilično otvoren, rekao je da se očekuje dolazak bekova, lijevog, desnog, napadača, veznjaka. Možete li onda reći o kakvim profilima igrača se tu radi? Ne imene, ne prezmene, ali da, profil koji očekuje. Da, ovoga. Pa, to je onaj dio koji je jedan... Ja bih rekao bučkuriš, mi to zovemo gore bučkuriš. Hajduk, opet to sam već pričao vama, Hajduk ima platežnu moć koju ima, ne želi preko tih stvari. Transmarket ne laže, znači igrač koji više, onako, više mu je cijena, vjerojatno je kvalitetniji. Može on doći pa se pokaže da nije ovoga pogodak, odnosno ne adaptira se, ne odigra dobro, pa se kaže odmah je halabuka, odmah bi ga mi tu ovoga, razvalili. Ali on ne laže i sad to vam je jedan stvarno nelak posao. Znači, tako bih ja rekao, nelak posao, tako da se gledaju svakakve opcije, možda i posudbe. Onda tu opet pazimo i pokušavamo, gledamo na mladog igrača, na koji način ovo. Onda se opet postavljaju ciljevi koji se postavljaju, a to je opet Hajduk i znamo da je Hajduk, da se teži najvišim rezultatima. Tako da tu stvarno treba biti onako spretan i kvalitetan i to sve objediniti. Znači, kako bih vam rekao, znači, ono što smo pričali, tražio se igrači koji, ajmo reći, ispod radara, znači da nije to sad ne znam kakva cijena, a da nam se pokaže da je pojačanje. E, tu su sad opasnosti da dođe do promašaja, jel? Po pozicijama, kao vam je potrebno rekao, to su otprilike pozicije koje tražimo, da. Konstatirali smo da čeka vas gust raspored. Razmišljate li možda da idete na ovaj recept dvije momčadi, jedna za prvenstvo, jedna za Europu? Koliko je to uopće realno s Hajdukovim kadrom imati? Da, to je sad ono ovoga što smo tu sad cijelo vrijeme se vrtili nekakvim ciljevima. Pa ja bih to kao trener htio, ali mislim da je to pitanje da li se to može. I tako da tu vidim stvari koje, tu vidim opasnosti i razmišljamo stvarno o svakakvim stvarima. Znači, tu govorim, mislim da naš način igre, pa samim time i
period godine, znači govorimo o ljetu, teškim vrućinama, znači sve su to stvari na koje mi razmišljamo i kako ćemo na te stvari prilagođavati. Međutim, mi igramo jedan sustav, pressing sustav, i nije to lako igrati svaka 3-4 dana. Svašta tu ima, o čemu mi razmišljamo i pokušat ćemo kroz ovaj pripremni period pokušati složiti da se adaptiramo na novo nastale situacije. Jer mi nismo to kroz proljeće imali. Znači, mi smo kroz proljeće maltene igrali stalno kroz vikend, jel? Tako da, ako se sjećate, imali smo samo dva, nazovite, evropska tjedna kroz proljeće. Imali smo evropski tjedan Istra, Dinamo, Osijek. I imali smo evropski tjedan, ispravite, mislim da je Belupo, Rudeš i Istra. Tako da, mislim da mi je onaj prvi evropski tjedan mi je bio pokazatelj nekakav, možda i nekakvo mjerilo koje nas čeka, a to su bila dva, da ne, ajmo reći i tri, jer Istra u Puli isto nije bila zahtjevan protivnik, a pogotovo Dinamo ovdje i Osijek nakon tri dana, gdje je nama jedno dobro iskustvo kako bi to moglo izgledati. Tako da, opet ponavljam, sa što više boljih i kvalitetnih igrača, ovoga će trener, odnosno mi kao stožer, biti sretniji, jel? Trenere u Varaždinu u vezi osvježavanja licencije, ako da, koje dojmove nosite? Jesmo, da, morali smo ići zbog toga što je to seminar za licenciranje. Pa uvijek su dojmovi najprije što vidim puno svojih kolega koji recimo ne vidim kroz nekako dugo razdoblje, praktički kroz godinu dana, jer rade i po možda i nižim ligama i tako dalje. To mi je uvijek nekako najbolja impresija. Znači, vidim ljude koji su mi neki koji su mi dragi, koji nisam dugo vidio i popričan s njim, to mi je nekakva najveća impresija. A ovo drugo sve je uvijek isto, ima nekakav program koji se vodi, ispunjava u nekakvom probajem u boljitku hrvatskog nogometa, ali ta tema je, ne bi o tome, ima tu puno stvari. Profil protivnika na pripremu? Protivnici se u principu još, mislim, dogovorili nešto jesu, ali ne bih sad u tom nekom dijelu, znači tražimo da odradimo normalan pripremni period bez povreda, nije nam sad nešto u tom trenutku, zato što je bila nekakav bio jedan manji vremenski period odmora, jednostavno želimo da u ekipu uvedemo sa što manje stresa i odradimo pripremni period sa što manje stresa, jer će nas to čekati kroz 7-8 mjeseci. To je sve za danas, hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak dana. Hvala i vama, štovanje.